mogli ste ovih dana, u proteklih mjesec dana, vidjeti potvrdu svega onog što sam još prije 6 godina ovdje u Posušju govorio i nagovještavao. A to je pokušaj realizacije velikosrpskih ciljeva i velikosrpske politike u Bosni i Hercegovini. I otišlo je to toliko daleko, vidim kod spomenu kozake koji su došli do ovdje, do toga da nama Dodik ponovo šalje iste poruke kakve nam je Radovan Karadžić slao 1992. godine. Nama Dodik nudi da će nam on stvoriti Hrvatsku državu i da će nam pomoći da ju pripojimo Republici Hrvatskoj. Samo što nije rekao gdje su granice te države. To je zapadna Hercegovina. To je ono što je Radovan Karadžić nudio 1992. godine. Ja pitam Dodika šta je sa Posavinom. Nemoj ti nama, Milorade, nuditi ono što je naša. Hercegovina, a posebno zapadna, uvijek je bila Hrvatska i bit će dok je svijeta i vijek. Ali vratiti ono što si oteo. 140 tisuća Posavljaka, Hrvata, protjerano je iz Posavine u kojoj katolici, odnosno Hrvati, žive još od doba Ljudevita Posavskog. I tu ću se zaustaviti na tim geopolitičkim temama. Sad ću malo samo dodati podataka onome što je Vinko govorio. Što je to Bosna i Hercegovina u proteklih 19 godina? Rekoh na jednom skupu na kome sam isto ovako se obraćao ljudima kao i vama, da sam prije 10-15 godina, ne sjećam se više točnog trenutka, povezao jednog čovjeka iz Bosne i Hercegovine, nije bitno ni koje je vjere, ni koje je nacije, i koji mi tada dade najkraću i najprecizniju definiciju Bosne i Hercegovine. Čovjek reče, generale, u Bosni, u svakoj državi u svijetu, postoji mafija. Samo u Bosni i Hercegovini mafija ima državu. I to je najkraća i najpreciznija definicija Bosne i Hercegovine u proteklih 19 godina. Potkrijepit ću vam to. Tada to čovjek nije mogao na takav način potkrijepiti kako ću ja vama potkrijepiti. Parlament Bosne i Hercegovine prije 7 godina formirao je komisiju koja je trebala istražiti gdje su utrošena financijska sredstva koja su došla Bosni i Hercegovini kao međunarodna pomoć. Izvješće te parlamentarne komisije napisano, znači u pisanom obliku, potpisano od svih onih koji su u tome radili, je konstatiralo da je nestalo 9,5 milijardi dolara međunarodne pomoći koje su stigli u Bosni i Hercegovini. Vinko je spomenuo prvi kriminal koji je urađen u Bosni i Hercegovini. To je privatizacija. I neću ga dalje elaborirati. Sljedeći primjer. Kemal Čaušević. Uprava indirektnog oporezivanja. 10 godina je čovjek bio na čelu uprave indirektnog oporezivanja. Znaju to ljudi koji se bave poslom i među Hrvatima kako se je radilo i što je i što se u to vrijeme radilo. Ono za što ga se tereti i što je priznao i zato ušao u nagodbu sa tužilaštvom jeste da je za tih 10 godina samo uvozom tekstila u Bosnu i Hercegovini proračun Bosne i Hercegovine, ta institucija koja treba puniti proračun, oštetila za više od 2,5 milijarde maraka. Pazite, samo na uvozu tekstila. To je izravna šteta. Posredna šteta jeste zatvoreno gotovo 100.000 radnih mjesta u tekstilnoj industriji u Bosni i Hercegovini. 100.000 obitelji koje su ostale bez izvora prihoda. Hoćemo li dalje? Uvoz talgo vlakova u Bosni i Hercegovini. 9 kompozicija vrijednih 130 milijuna maraka. Prije 7 godina. Ni jedna se ne vozi po Bosni i Hercegovini. Jer se i ne može voziti. Ne odgovaraju šine. 130 milijuna maraka. Imate podatke sada, to se uradilo zbog provizije koja je bila najmanje 10%. Imate sada podatke međunarodnih institucija koji govore o razini korupcije u Bosni i Hercegovini.
Pa to izvješće kaže sljedeće. Godišnje se u Bosni i Hercegovini kroz javne nabavke od općine do države otuđi iz proračuna raznih 700 do 800 miliona maraka. To vam je za vrijeme jednog mandata 2 milijarde i 400. To je polovica od ukupnog iznosa korupcijskih aktivnosti koje se provedu u Bosni i Hercegovini. Jer to izvješće također kaže da se svake sekunde u Bosni i Hercegovini kroz korupciju otuđi 47 maraka. To vam je za jedan mandat 5,8 milijardi maraka. Podijelite to sa 30.000 maraka koliko košta jedno radno mjesto. To su europski standardi. To je 190.000 radnih mjesta za vrijeme jednog mandata. Toliko se uništi investicija u Bosni i Hercegovini za jedan mandat od oligarhija političkih koje upravljaju ovom zemljom. Koje nama vladaju na gori način nego što su to radile turske age i begu. Na gori način nego što su to radili oni koji su vladali u vrijeme Austro-Ugarskog carstva. A ti isti političari vrlo vješto vama manipuliraju onako kako je to Ivica rekao, udarajući na vašu nacionalnu svijest. Ja vam ovdje sada kažem gledajući vas u oči. Srbe u Bosni i Hercegovini pokradoše srpski političari. Bošnjake bošnjački, a Hrvate hrvatski. Pet je političkih stranaka koje su uništile ovu zemlju u gospodarskom smislu. HDZ Bosne i Hercegovine, SDA, SDP, SNSD i SDS. To je pet političkih stranaka za koje nikako ne bi smjeli dati svoj glas. Iz tog razloga što su nas korupcijskim aktivnostima, pljačkom, pronevjerom, nepotizmom doveli u situaciju da smo gotovo bez perspektivna zemlja. Nismo to još uvijek samo zahvaljujući resursima. Ali ako to uradite i na ovim izborima, za 4 godine bit će kasno. Nećemo mi više biti vlasnici ovih resursa. Biće to međunarodne korporacije čije su sluge ovi političari koji rade ono što su radili. Jer onih 9,5 milijardi dolara međunarodne pomoći nije završilo u njihovim džepovima. Manji dio jeste kod lokalnih političara. Najveći dio vratio se onima koji su to i poslali ovim međunarodnim. To su činjenice i to su istine. I to je ono na što vam ja želim ukazati. Tu ću se zaustaviti kad je u pitanju ekonomija i gospodarstva. Sad se želim malo dotaknuti hrvatske političke scene. Zato što sam Hrvat i zato što me ona boli. I zato što smatram da je hrvatska politika totalno pogrešna u Bosni i Hercegovini. Ali koje su to metode kojima oni uspijevaju svaki puta kod vas napraviti to da se ništa ne promijeni? Najprije vladala jedna strana. HDZ druge gotovo da nisu ni postojali. Pa onda kada se je dogodilo to da su ljudi shvatili da ta stranka nije ona za što se predstavlja, raspoloviše tu stranku, napraviše još jedan HDZ, uvjeriše vas da im trebate dati glasove jer će ko bilo oni biti drugačiji, i već treće izbore zaredom Hrvati se varakaju između jednog i drugog HDZ-a koji u predizbornim kampanjama pucaju jedni na druge, to je bilo na prošlim izborima u Bosanskoj Posavini, prijete jedni drugima ćorkom, izvikuju parole ne dajte im olovku u ruke, a čim prođu izbori zagrle se i ponovo zajedno u vlast. I nastavljaju isto ono što su radili do sada. Pa se to onda dogodi, Vinko spomenu ovu odluku HSP-a da podrži Dragana Čovića na ovim izborima. Pa se to onda dogodi i sa HSP-om. I HSP se vrati u to okrilje iz istog razloga iz koga to i oni rade. Posljedice po Zapadno-Hercegovačkoj županiji. Dug Zapadno-Hercegovačke županije veći od dva proračuna iste županije. Koliko će nam treba da taj dug vrati? Što je od tih zaduženja koja su napravljena uloženo u otvaranje radnih mjesta? Koliko je ovo ovdje u ovom mom i vašem poslušnju danas ima radnih mjesta u proizvodnji? A koliko je bilo prije 25 godina? Je li ičija noga vojnička stupila u poslušnju osim Hrvatske?
Tko je to uništio? Jesu li to došli ovdje uništavati Srbi ili muslimani? Uništili naši političari. I to je razlogom zašto sam se ja odlučio krenuti ovakvim političkim putom. Jer ono što Dodik najavio, pa zato dovodi kozake, a nisam spomenuo, danas je uplovio i američki ratni brod u luku u Splitu. Ne podsjeća li vas to na neka vremena od prije 20 i nešto godina? Jer to mi trebamo dozvoliti da nam se opet djeca naoružavaju, kreću u rat i ginu za tuđe interese. Jer to trebamo opet dozvoliti da netko uništava i ovo što je ostalo. Opet sam ponavljam, za ono što će se dogoditi ako budemo tako postupili. Da ćemo prestati biti vlasnici i onoga što je od Boga nam dano i naše. Zato Stranka pravde i povjerenja, koja uvjerava nas u to, ima itekako značajnu političku budućnost. Svjestan sam ja toga da mi na ovim izborima ne možemo ostvariti izborni rezultat kako bismo mi dominirali na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Ali je jasan pokazatelj to što su se gotovo svi udružili da onemoguće naš kvalitetan izborni rezultat, da smo svima trn u oku. I reći ću zašto ih SDA daje potporu nekim drugim hrvatskim političkim strankama ili kandidatima iz reda hrvatskog naroda, kako se slučajno ne bi dogodilo da ja pobijedim. Zato što im treba protuteža u hrvatskom narodu. Njima treba stranka sa hrvatskim nacionalnim predznakom kojom će oni strašiti Bošnjake kao što naši straše Hrvate sa SDA. Kada bi jedna od tih stranaka prestala biti tako značajna i dominantna, sljedeći izbori i ova druga bi pala. To je razlogom zašto su se udružili. Što je razlogom da evo ima ovdje ljudi koji su bili Boro iz Tomislavgrada, dođe Jovan Čičković, predsjednik umirovnika iz Glavoča, prije dva dana na skup koalicije Zajedno za promjene u Tomislavgrad i kaže: jučer smo dobili direktivu od Milorada Dodika da svi podržimo Dragana Čovića kao kandidata za člana predsjedništva. I to nije problematično. Zato što postoje jasne politike kojima je cilj uništiti ovu zemlju, a najtežu situaciju ili najteže posljedice u tom slučaju treba imati hrvatski narod. Treba nas nestati kao što nas je nestalo u Posavini, u središnjoj Bosni, a ovo malo Hercegovine otići će samo kao što je već počelo odlaziti. To su te politike. Jedina šansa da se to riješi i da se zaustavi jeste ovaj put koji mi ide. I mi ćemo na ovim izborima ostvariti značajan rezultat. Nije isključeno i to da ja postanem član predsjedništva. Sve veći broj Hrvata koji prepoznaju ovo o čemu ja govorim i koji me svakodnevno nazivaju daju mi potporu. A ova koalicija sa ovakvim ljudima koji su se ovdje predstavili i predstavljali su se na raznim drugim mjestima u Bosni i Hercegovini. Ja vas uvjerujem, imat će najmanje 2 zastupnika na razini države. Imat će najmanje 9 zastupnika u parlamentu federacije. A nije isključeno... Nije isključeno da taj rezultat bude značajniji. A to će onda značiti da ćemo mi na sljedećim izborima 2018. godine vjerojatno ostvariti ono što je ostvario Vučić u Srbiji ili Cerar u Sloveniji.
Jer ono što mi zagovaramo i što obećamo, nije nerealno, moguće je ispuniti. Ne može niko od dosadašnjih političara u Bosni i Hercegovini izvršiti obećanje koje vam daje sada, mi ćemo se boriti protiv korupcije. Zato što su oni korupciju osmislili i provodili. I ne mogu udariti sami na sebe. Mi to možemo, niko od nas nije sudjelovao u korupciji. Ne može niko od njih izvršiti reviziju privatizacije, jer su u toj privatizaciji sudjelovali. Mi nismo. A čuli ste kolike su zalihe sredstava naših iz Bosne i Hercegovine koji odlaze u korupciju. A kakav je odnos tih političara prema Bosni i Hercegovini? Evo, imali ste primjer vidjeti ovih dana kroz rješavanje pitanja kontrole zračnog prometa iznad Bosne i Hercegovine. Gdje tek sada, 19 godina nakon rata, potpisuju se sporazumi gdje će jedan dio, tek jedan dio tih sredstava završiti u Bosni i Hercegovini. A pripada Bosni i Hercegovini. Još ni danas nije riješeno pitanje električne energije koja se proizvodi na Drini. Pola od te energije pripada Bosni i Hercegovini. Sve završava u Srbiji. Znate li u kojim se sredstvima radi na razini godine? Između 700 miliona i milijarde. I niz je takvih primjera gdje vam možemo dokazati da postoje rezerve u Bosni i Hercegovini koje su moguće upotrijebiti za razvoj Bosne i Hercegovine, otvaranje radnih mjesta. Za povećanje standarda umirovljenicima. Ovu zemlju pljačkaju svi, počevši od političara koji bi trebali brinuti o njoj, do susjeda. I tome se mora stati u kraj. A to zavisi od vas. Nije ovo što se nama dešava u Bosni i Hercegovini ni volja Božja, ni sudbina, nego vaš izbor. Vi ste ti koji o tome odlučuju. I ako na ovim izborima donesete istu odluku, nemate se pravo podržavati. Prihvatite svoju odgovornost, jer ovaj puta imate alternativu. Imate za koga glasati. 6 političkih stranaka koji su se opredijelili za iste ove ciljeve o kojima vam ja govorim u Bosni i Hercegovini. Udružilo se i reklo, mi smo spremni uraditi ovo. Istorilo se pred vas. Ne u smislu nametanja, nego u smislu lomljenja straha. Jer znam ja da se ljudi boje. Znam ja što sam ja prošao zato što sam rekao ne. Ali evo, mi smo stali ispred vas i kažemo vam, spremni smo i dalje u vaše ime i u svoje. I u ime naše i vaše djece. Ići i dalje tim putem bez obzira koliko je od nas. Ali ne možemo bez vas. I zato smo vam i poslali poruku sloganom. Zajedno možemo sve. I zajedno pobjedimo nepravdu u Bosni i Hercegovini. Zajedno do pobjede. Živimo.